ali ovo je prilika da i njima pokažemo, tim koji prijete. Ja ne znam iz kojih to krugova dolazi, i bilo bi previše da sad unaprijed osuđujem jesu li ovi, oni, peti, deseti. Ali ovdje im kaže, jasno je nama što nam prijetite. Da nas se ne plašite, ne biste prijetili. Ali kad je to već tako, hoću da i njima poručim, svim tima koji nam prijeti. Mi ćemo istrajati na onome od čega smo krenuli i gdje mislimo da dođemo. A to je prije svega da je Demokratska fronta, bez obzira na Željku Komšića, nego kao stranka, da je Demokratska fronta stranka svih ljudi u ovoj zemlji. Da je to stranka koja nikog neće da vara, da je to stranka koja je fotelje i gola politička borba, koja je vrlo često bezobzirna, okrutna, nisu važnije od onoga u šta mi vjerujemo kao ljudi. I uvijek će se naći neko, bez obzira koliko prijetili, šta govorili, šta radili, tukli, zvali telefonom, slali poruke, prijetili djeci, uvijek će se naći ljudi spremni da se bori. Uvijek će se naći ljudi. I ti ljudi su ovdje. I mi ćemo to izgurati. To je jedino sigurno.